Lijep pozdrav, dragi moji. Ja sam Ivana Živković, a vi gledate još jedan Studentski grad. Vjerujem da se svi pripremate za kolokvije, no sada je vrijeme da predahnete uz naše zanimljive priče koje smo pripremili za ovaj tjedan. Kao i uvijek, podsjećam vas kako nam svoje ideje, priče, pitanja i kritike možete pisati na našu e-mail adresu studentskigrad@mreza.tv. Ostanite s nama. Najvažnija studentska manifestacija Smotra Sveučilišta u Zagrebu. Na Smotri predstavljeni najbolji studentski projekti. Veterinarski fakultet proslavio 96. rođendan. 20. Smotra Sveučilišta u Zagrebu mjesto je okupljanja svih studenata, kao i onih koji će to tek postati. Više od 80 izlagača, 33 sastavnice Sveučilišta u Zagrebu, kao i fakulteti iz cijele Hrvatske, predstavili su mogućnosti studiranja, uvjete smještaja te opremljenost pojedinih fakulteta. Najvažnija je to studentska manifestacija, koja iz godine u godinu okuplja brojne posjetitelje, a ove godine Smotri je prisustvovalo više od 25.000 mladih. Brojni uzvanici, rektori, dekani iz cijele Hrvatske i najvažnije studenti okupili su se na svečanom otvorenju jubilarne 20. Smotre Sveučilišta u Zagrebu. Najvažnija je to studentska manifestacija koja pruža svim srednjoškolcima završnih razreda, kao i studentima, korisne informacije na jednom mjestu. I to upravo od studenata koji studiraju na 33 sastavnice Zagrebačkog sveučilišta. To je 20. smotra i to je velika već obljetnica. Dakle, na Zagrebačkom sveučilištu, koje traje 350 godina, 20 godina nije puno. Ali je za naše prilike jako puno, što pokazuje da je to jedna važna manifestacija koja omogućuje mladima da se odluče što će studirati. Mi smo ovdje pozvali ne samo kao organizatori glavni, ne samo Sveučilište u Zagrebu i sve fakultete i sastavnice Sveučilišta u Zagrebu, nego i druga sveučilišta, tako da imamo sva. Ovdje je danas i rektor Sveučilišta u Puli, svi dekani, ali smo pozvali i veleučilišta. Naime, mi smatramo da mladim Hrvatima koji sad idu na studije moramo omogućiti cjelovitu informaciju o tome što mogu studirati, tako da svatko može prema svojim željama i sposobnostima odabrati svjesno ono što će raditi u životu, dakle da ima punu informaciju. Sveučilišna smotra bila je i odlična prilika za savjete i preporuke prve osobe sveučilišta svim budućim studentima, kako bi im se olakšalo daljnje obrazovanje, a sveučilište podignulo na još kvalitetniju razinu. U današnjem svijetu mi živimo gdje su sva zanimanja drugačija od onih koja smo studirali. Dakle, ako nismo uspjeli se promijeniti tijekom života i ako ne znamo sami sladavati nova znanja i kritički informacije prožvakavati, da tako kažem, koje imamo preko interneta, preko medija i da im ne vjerujemo baš ono zdravo za gotovo, to je ono što želimo od srednje škole. Mladi kad dođu na sveučilišta moraju znati samostalno misliti, moraju znati logički razmišljati, moraju kritički pristupati podacima i moraju poštovati one vrijednosti koje mi na sveučilištu poštujemo, a to je poštovanje znanja, ozbiljnog rada i odgovornosti prema sebi i društvu, ali i prema obitelji. Novost ove studentske manifestacije uz predstavljanje nadolazećih sveučilišnih igara, predstavljanje je i doktorskih studija, kao i veleučilišta, kako bi svi posjetitelji dobili cjelokupnu informaciju i saznanja o novim studijima. Ove godine predstavljamo svih 563 studijska programa, preddiplomska, diplomska i poslijediplomska. Prema tome, otvoreni smo za maturante, ali i već za studente koji već studiraju kod nas, jer to je na neki način i posljedica bolonjskog procesa. Ali htjeli bismo predstaviti da je naše sveučilište doista sveobuhvatno i raznoliko. Na svečanom otvorenju smotre dekane, prorektore i rektore oduševio je i umjetnički program za kojeg su zaslužni studenti Muzičke akademije te Akademije dramske umjetnosti. Manifestacija je završena svečanom dodjelom brojnih priznanja. Za najoriginalnije predstavljanje na sveučilišnoj smotri nagradu je dobio Prehrambeno-biotehnološki fakultet, ili kako su ga studenti popularno nazvali PBF Čarolija. Dakle, ovo je zapravo osmišljeno u stilu jedne PBF Čarolije. Dakle, ovo je naš prvi pehar sa tehnologijade, znači koji smo osvojili 97. Također, ovdje imamo jedan razredbeni klobuk koji, kako mi imamo tri studija, dakle, kada ga stavite, on će vam zapravo reći za koji ste vi studij predodređeni i koji je najbolji za vas. Također, ove tikvice, kako imamo puno kemije
na našem faksu, fakultetu, one će nam, znači u njima zapravo vidimo što mi se možemo napraviti, odnosno našom PBF čarolijom koje mi proizvode i produkte možemo iznijeti, znači za nas. Ponuda smotre sveučilišta zaista je raznovrsna, a budući da je trajala čak 3 dana, brojni su srednjoškolci završnih razreda kao i brucoši mogli dobiti korisne informacije iz prve ruke, a pritom se dobro zabaviti uz kreativne studentske projekte. Smotra sveučilišta u Zagrebu, osim iscrpnih informacija za sve studente i one koji će to tek postati, predstavila je i kvalitetne, kreativne i zanimljive studentske projekte. Na mnoštvu izložbenih prostora, originalno uređenih koji su plijenili pozornost šarenilom boja i jedinstvenih proizvoda kojima se svaki fakultet može pohvaliti. U sljedećim minutama vam predstavljamo najbolje studentske projekte. Letjelica, automobili, kemijski pokusi, zanimljivi izložbeni prostori samo su dio sadržaja kojeg je sveučilišna smotra ponudila studentima. Upravo je Fakultet elektrotehnike i računarstva imao najbrojnije projekte. Jedan od njih je i robot-Dina Robin namijenjen vojnim i znanstvenim svrhama. Radim na ovom robotu, njegovo ime je Dina Robin. Njegova svrha je zapravo znanstvene svrhe za istraživanje kretanja bioloških organizama i kako se taj koncept kretanja može prebaciti na robotske sustave. Njegova svrha je da se giba stabilno po nepravilnim terenima i da kasnije se može koristiti u nekakve istraživačke svrhe, istraživanje terena ili vojne svrhe. Kroz godine je dosta ljudi radilo, trenutno sam ja jedini koji radi na njemu, no mnogi studenti su se kroz ovaj projekt naučili i o hardveru i o softveru i zapravo puno generacije, ne znam, sigurno i 4 generacije je radilo svoje diplomske radove na ovom projektu. Koliko su studenti kreativni i koliko se na Fakultetu elektrotehnike i računarstva ulaže u praksu, pokazao je i projektil letjelice, za kojeg je skupina studenata osvojila 1. mjesto na međunarodnom natjecanju u Stuttgartu. To je naravno i popularna formula koju su cijelu konstruirali studenti završnih godina. Prije svega možete vidjeti ovdje našu letjelicu kojom smo ove godine Hrvatska udruga studenta zrakoplovstva je osvojila 1. mjesto na međunarodnom natjecanju u Stuttgartu. Dakle, na natjecanju su sudjelovale ekipe iz cijele Europe, čak je došlo par ekipa iz Kine. Time smo stekli status domaćina tog natjecanja 2017. godine, tako da se trenutno pripremamo za to. Od ostalih stvari, naravno, ovdje je naša formula koju su naši dragi kolege iz student formule, iz formule studenta ovoga, sami konstruirali. Ovo je već 5. formula u nizu. Također oni sa njom nastupaju na raznim natjecanjima i ostvare vrlo dobre rezultate. Projekt koji je čak financiran iz fondova Europske unije osmislili su studenti na odsjeku laboratorij za podvodne sustave i tehnologije. Ovaj projekt visoke tehnologije, odnosno robot nazvan Kedi, namijenjen je roniocima kao asistent prilikom opasnih podzemnih istraživanja. Kedi projekt ima u cilju razviti robota ronioca koji će pratiti ronioce, nadzirati ga u teškim i opasnim situacijama, te smo služiti kao pomagač, na primjer dodavati nekakav alat, nadzirati njegove vitalne funkcije, znači osigurati se da je on siguran i da je sve u redu u podmorju. I u biti je poanta da zamijeni ljudskog ronioca, pratioca. Za najbolje dizajne rokovnika zaslužan je grafički fakultet. Na prezentacijama su svi posjetitelji mogli uživati u najkreativnijim radovima studenata ovog fakulteta. Prezentiramo neke od naših radova, naših studenata i profesora, tako da imamo tu sa strane infrared dizajn koji inače ima i patente po cijelom svijetu. Par radova s fotografije, sa nekih kolega gdje se bavimo QR kodovima i postscriptom. Iza mene na Mekovima je par prezentacija studenata od video uradaka pa do samih tih istih QR kodova gdje onda posjetitelji mogu interaktivno s time komunicirati. Isto tako imamo u putu jedan hologram koji je radio jedan naš student. I isto tako imamo ambalažu koju smo radili u suradnji sa agronomijom. Što je prašinski vrag, u kojim vremenskim uvjetima se koristi i koliko doprinosi znanosti, otkrila nam je postdoktorandica na Prirodoslovno-matematičkom fakultetu. To je jedan pokus gdje demonstriramo što se događa za vrijeme takozvanog lijepog vremena, kad imamo jako zagrijavanje podloge od sunca. Uzdiže se, naglo se zagrijava zrak iznad podloge,
počinje se naglo uzdizati, rotirati i onda on putuje dok god ima toplog zraka kojeg može, s kojim se može hraniti. Kad naiđe na hladni zrak, onda se on raspadne. Može trajati do 20 minuta. Najčešće se nalazi u pustinji i vidimo ga u pustinji jer zapravo vidimo fine, sitne čestice koje on podigne. Na smotri sveučilišta predstavio se i Fakultet organizacije i informatike u Varaždinu. FOI biljka koja na osnovu podataka primljenih iz okoline šalje povratne informacije, oduševila je sve posjetitelje. FOI biljka je znači projekt na Paksu koji zapravo ona tvita samo od sebe, izlači neke podatke, recimo današnju temperaturu, i na osnovu današnje temperature ona tvita da li je žedna, da li je prevruće i slično. Znači ona ima nekakvu automatsku bazu tweetova i ona zapravo povlači te tweetove iz te baze i tweeta automatski. Za zapaženi trud studenata dodijeljene su i nagrade najuspješnijim sudionicima, pa je tako za najbolje promidžbene materijale priznanje dobio Fakultet elektrotehnike i računarstva, Farmaceutsko-biokemijski fakultet i Geodetski fakultet. U kategoriji najbolje uređenog izložbenog prostora nagrađeni su Agronomski, Šumarski i Učiteljski fakultet. U nastavku donosimo novosti iz područja znanosti i obrazovanja. Odbor za nagrade Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti raspisao je natječaj za dodjelu nagrada HAZU. Odlukom Skupštine Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti ustanovljene su nagrade koje će se dodjeljivati domaćim i inozemnim autorima za najviše znanstvena i umjetnička dostignuća u Republici Hrvatskoj, čija djela su doprinos od iznimnog i trajnog značenja za Republiku Hrvatsku. Nagrade se mogu dodijeliti domaćim i inozemnim autorima koji nisu redoviti ni dopisni članovi Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti. Nagrade se dodjeljuju svake godine 29. travnja prigodom Dana Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti. Nagrada se sastoji od plakete i povelje o dodjeli nagrade. Natječaj je otvoren do 31. siječnja 2016. U Zagrebu se od 16. do 22. studenog održava sedmodnevna konferencija Sloboda i odgovornost – rješenja mladih za probleme današnjice. Riječ je o međunarodnom projektu koji organizira Svjetski savez mladih Hrvatska u partnerstvu s organizacijom The World Youth Alliance za Europu koja djeluje u Briselu. Cilj konferencije je omogućiti susret mladih s donositeljima odluka, predstavnicima akademske zajednice i civilnog društva, te potaknuti raspravu o pitanjima koji mladi smatraju važnima, u svrhu predlaganja smjernica za njihovo rješavanje. Na konferenciji sudjeluju mladi iz cijele Europe, te će tijekom 7 dana razmijeniti iskustva i pokušati iznjedriti konkretne stavove o brojnim važnim pitanjima. Očekuje se da će ishod konferencije biti donošenje deklaracije u kojoj će mladi iz cijele Hrvatske prezentirati svoje stavove o važnim temama, kako bi se njihovi prijedlozi implementirali u politike u različitim područjima. Podsjetimo, Svjetski savez mladih u svijetu ima više od milijun članova, a u Hrvatskoj djeluje od 2013. Provjerite koji su otvoreni radni natječaji za studentske poslove te iskoristite priliku za prijavu na ovogodišnje stipendije. Potom saznajte što vas očekuje u sklopu kulture Studentskog centra Zagreb. Veterinarski fakultet Sveučilišta u Zagrebu obilježio je svoju 96. obljetnicu. U prošloj akademskoj godini fakultet je uspješno prošao postupak reakreditacije te postao punopravnim članom Europske veterinarske asocijacije. Osim toga, znatna sredstva uložena su u opremanje zavoda, a uskoro bi svoja vrata trebala otvoriti klinika za zarazne bolesti. Za sljedeću godinu najavljuju otvaranje studija na engleskom jeziku. Veterinarski fakultet Sveučilišta u Zagrebu jedan je od najuspješnijih u regiji, a u 96 godina svog postojanja prošao je nimalo lak put.
Nastao je iz Visoke veterinarske škole da bi 5 godina kasnije prerastao u fakultet. Svih tih godina, ističe dekan, veterinarski fakultet uspješno obavlja svoju zadaću. Kao najvažniju svoju aktivnost u protekloj akademskoj godini ističu uspješan postupak reakreditacije od strane Agencije za znanost i visoko obrazovanje. No uslijedila su i druga priznanja. Druga bitna stvar koja nam se dogodila ove godine, to je dobivanje priznanja od strane Europske veterinarske asocijacije, koju smo započeli 2010. kompletne pripreme, a evo završila je u dobivanjem certifikata gdje smo do 2023. punopravna članica svih veterinarskih organizacija koje su prošle akreditaciju od Europske veterinarske asocijacije i procjene veterinarskih organizacija. Do kraja ove godine ili početkom sljedeće fakultet bi treba otvoriti i kliniku za zarazne bolesti s izolacijskom jedinicom. To je jedan od najvećih projekata možda u zadnjih 10 godina na veterinarskom fakultetu, da se nešto novo gradi, jer do sad je bila samo sanacija krov, sanacija zida, sanacija prozori. Ovo je nešto, prvi novi objekat u zadnjih 50 godina koji je napravljen na veterinarskom fakultetu i koji bi trebao služiti ne samo veterinarskom fakultetu nego cijeloj Hrvatskoj, i u tom projektu su sudjelovali i Ministarstvo znanosti, Ministarstvo poljoprivrede, Grad Zagreb i Sveučilište u Zagrebu i Veterinarski fakultet. Znači, to je bio jedan tako veliki projekt, otprilike 10 milijuna kuna. Na svečanoj obljetnici najboljim studentima podijeljene su i nagrade za uspješan rad. Među njima je i Darija Damjanović, kojoj je uručena dekanova nagrada za prosjek. Ova marljiva studentica svoje slobodno vrijeme posvetila je volontiranju u veterinarskoj ambulanti te radu na znanstvenom radu, pasivno pušenje kod psa u pušačkim kućanstvima. Zaključili smo dakle u krvnim serumima da našli smo prisustvo nikotina. Dakle, imali smo 3 skupine, jednu kontrolnu skupinu kod, znači, ljudi koji ne puše, tu nismo pronašli, nismo izmjerili koncentracije nikotina. Onda smo imali skupinu kod kućanstava gdje se popuši do 1 kutija cigareta, tu je bila određena koncentracija, i kod kućanstava gdje se popuši do 2 kutije cigareta, tu je bila znatno viša koncentracija nikotina u serumu kod pasa, tako da smo zaključili da su svakako psi i pasivni pušači isto tako kao i ljudi. Na našem fakultetu je zaista treba uložiti puno truda, to je jedan specifičan fakultet gdje to zaista trebaš voljeti, imati posebnu motivaciju za tako nešto. I ovo mi svakako znači motivacija za daljnji rad, za sve. A za odlične ocjene na veterini potreban je naporan rad, ističe student koji je veterinu završio prije 3 tjedna, dobio nagradu za najbolji prosjek ocjena na 6. godini studija, ali i ponudu za posao. Za izvrsne ocjene na veterini stvarno treba se truditi maksimalno, dati sve od sebe, jer iziskuje prvo dakle vremena, jer studij cjelodnevan, od jutra do 7:30 počinju predavanja, vježbe traju do navečer do 4-5 sati, plus naravno pripreme za svaki dan sljedeći, vježbe, predavanja i slično. Naravno, treba imati volje za studij i treba veterina interesirati čovjeka, inače će teško postići ovakav uspjeh. Što nakon studija? Što planiraš? Pa nakon studija u mjestu gdje odakle jesam, dobio sam, zapravo ponuđen mi je posao, pa planiram za početak tamo raditi, a kasnije ćemo vidjeti što će biti. Posebno priznanje povelju Eugen Poudapski za osobi doprinos znanstvenom, nastavnom i stručnom radu dobio je profesor Đuro Huber, koji na fakultetu radi već 40 godina. Unatoč odlasku u mirovinu, Huber nastavlja sa znanstvenim radom. Ja to ne doživljavam kao završetak, nego dapače, sad tek trebamo krenuti dalje raditi ove projekte koje radimo, koji su tako idu dalje i koji se ne obazivaju na datum mojeg umirovljenja, tako da je ovaj veliki projekt Life Din Alp Bear još 3,5 godine traje, ja ga vodim, tako da to za mene se ništa ne mijenja u radu koje radim. Bolje uvjete rada fakultet je osigurao gotovo svim zavodima, uloživši znatna sredstva u njihovo opremanje. Osim toga, za sljedeću godinu najavljuju otvaranje studija na engleskom jeziku. Gdje smo dobili jako puno upita i dobivamo svakodnevno iz Europske unije, pogotovo Švedska, Finska, Norveška, pitaju, studenti bi dolazili na studij. Vjerojatno smo interesantni zbog blizine mora, zbog cijene studija, zbog mnogih stvari, tako da smo mi sad za početak išli sa 25 studenata upisa na prvu godinu. Vidjet ćemo kakva će biti želje i potrebe, ako će biti potrebno ćemo i povisiti tu kvotu studenata, ali za sada bismo ostali na ovome. Uspješnost ovog fakulteta pohvalio je i rektor Sveučilišta u Zagrebu. Ono što smo vidjeli ovih dana na smotri sveučilišta, pogotovo na štandu veterinarskog fakulteta, moram reći, bilo je tako lijepo i ugodno iznenađenje.
i to pokazuje kako je ovaj fakultet odlično organiziran. Uspješnost fakulteta rezultat je kontinuiranih ulaganja, ponajviše onih u ljudski kapital. U protekloj godini tako je titulu doktora znanosti steklo 22 kandidata. U nastavku donosimo prilog kojeg su radili studenti Fakulteta političkih znanosti na televiziji Student. Jeste li znali da su zadruga još uvijek u modi? Naime, jednu su nedavno osnovali zagrebački studenti Tekstilno-tehnološkog fakulteta. Ime udruge je Fabricate. Pošto smo na Tekstilno-tehnološkom fakultetu, odabrali smo ime koje će aludirati na odjevnu industriju, te Fabric znači tkanina na latinskom, zajedno sa eight, osmicom, dobili smo proizvodnju. Josipa je apsolventica treće godine modnog dizajna. U zadruzi obavlja funkciju predsjednika skupštine. Fabricate je osnovana 2015. godine. Janja, studentica druge godine diplomskog studija na smjeru industrijski dizajn odjeće, ujedno je i tajnica zadruge. Rado se prisjeća svojih prvih dana u zadruzi. Zanimljivo je kako smo došli do ideje za otvaranje naše studentske zadruge, a to je da smo išli vlakom na razmjenu u Maribor, na naš srodni fakultet, i razgovarali smo o svakakvim studentskim poslovima koje obavljamo i kako se rodila ideja da zapravo mi sami pokrenemo inicijativu studentske zadruge. Mi smo start-up, poduzetničko vježbalište, da za vrijeme studija studenti se okušaju u svojoj poduzetničkoj inicijativi te budu spremni za izlazak na tržište nakon studiranja. Iako ih je tek petero, zadrugari su sudjelovali na brojnim sajmovima i uključeni su u razne projekte. Jedan od projekata je i iznova, odnosno reuse. A radi se o reciklaži starog materijala kako bi napravili prenamjenu i iskoristili sav stari materijal. Zadruga ima i podršku uprave fakulteta. Ono što je izuzetno lijepo, što su naši studenti, ova grupacija koja se okupila unutar ove studentske zadruge, prvi na sveučilištu u Zagrebu, i što im je cilj motivirati ostale studente da ova zadruga krene s daljnjim inicijativama. Planiraju i dalje razvijati svoj dizajn i predstaviti se na nadolazećem sajmu vjenčanja. Glavni cilj im je privući nove mlade nade. Učlaniti se mogu svi sadašnji i bivši studenti Tekstilno-tehnološkog fakulteta. Jedini uvjet je da budu kreativni i spremni na rad. Još jedan studentski grad priveli smo kraju. Nadam se da ste uživali u našim pričama. Emisiju pogledajte i na portalu Mreža TV u videoteci. Pratite nas na našem Facebook profilu te nam pišite na našu e-mail adresu studentskigrad@mreža.tv. Želim vam svu sreću i dobre ocjene na kolokvijima. Ugodan vam ostatak tjedna i do idućeg četvrtka. Lijep vam pozdrav!